Pa je čovjek dužan, draga moja braćo, da nastoji prema svojim mogućnostima da primjeni u praksu ono što je naučio, ono što je čuo. Jer znanje koje se ne primjeni, to je znanje dokaz protiv čovjeka. Ništa drugo. Testekthirune huđađallahi alejkum, kako kaže Ajša. Kaže, samo tražite dodatne dokaze protiv sebe.